Evo, dobro raspoloženje, završavamo emisiju. Naši mladi prijatelji iz nogometnog kluba Mlado Zaboke, ekipu će predstaviti. Ko, kako se zove trener? Trener Hrvoje. Evo, prije svega bih se zahvalio što ste nas primili u emisiju. Pratimo redovno. Evo, stvaramo jednu novu priču, drugčiju priču u Zaboku. Pošto smo mala sredina, ja sam imao priliku igrati prvu ligu, drugu ligu, pa imam želju dečkima prikazati nešto više od samog nogometa, da nije nogomet samo trčanje za loptom na igralištu. Tako da pokušavam s njima raditi puno i voditi ih na ovakva malo veća mjesta. Iz iskustva osobnog, a meni je uvijek bilo nezgodno igrati protiv nekadašnje regeneracije Mladost u Zaboku. Nadam se da ste onako čvrsti i jaki kao i vaši prethodnici proteklih sezona. Vjerujem da ćete učiti od vašeg trenera. Vraća se nogomet na velika vrata, možemo reći, u Zaboku. Tako? Tako je, tako je. Ostanite u programu Sporta nedjeljom i za tjedan dana u isto vrijeme Sporta nedjeljom uz vas.